čitaonici Narodne knjižnice Grad, sinoć je Dubrovačkoj publici predstavljen treći svezak dvojezične knjige Nikole Čolaka Hrvatski pomorski regesti Maritimi regesti Croati. Ovom prigodom istaknuta je važnost knjige za dubrovačko pomorstvo, a dokumenti koji su dijelom knjige iz 18. su stoljeća i vrlo su sažeti, te opisuju pomorske veze između Italije i Hrvatske. Knjiga je objavljena 19 godina nakon autorove smrti, zahvaljujući urednici knjige Zrinki Podhraški Čolak. Ako želite upotpuniti svoj rad, trebalo bi da mjesec ili dva ili tri provedete izvan svoga grada, izvan svoje kuće, što nije lako organizirati. A ovako je neko, kao što je bio Nikola Čolak, koji je stvarno imao, išao za nekim višim ciljem, imao stvarno jednu posebno široku viziju koja se rijetko viđa, to je zapravo napravio za svih nas i poklonio nam sve u svemu 90.000 podataka o našoj povijesti. Prvi je dan korizme, pepelnica ili čista srijeda koja svojom simbolikom poziva vjernike na dublje promišljanje i promjenu. Naziv potječe iz obreda pepeljenja kada svećenik vjernike posipa pepelom po glavi, podsjećajući na čovjekovu smrtnost i prolaznost. Pokornički karakter čiste srijede crkva potvrđuje zapovjednim postom i nemrsom, a to je i poseban oblik pokorničke priprave za proslavu Uskrsa. Blagdan Svetog Valentina, koji se kao Valentinovo obilježava danas, slavi se još od srednjeg vijeka, a uz samog sveca isprepleteno je nekoliko legendi. Ove godine taj dan zaljubljenih preklopio se sa čistom srijedom, koja je nakon poklada dan tišine i pokore te početak korizme. Ipak i ove godine čestitke i cvijeće obilježe su današnjeg dana kada žene diljem svijeta dobiju oko 50 milijuna ruža. Sad ćemo kupiti malo svijeća, malo ćemo tu popiti kafu, prničot ono i... Mi smo vam uvijek zaljubljeni, ne samo na Valentinovo. Uvijek slavimo, putujemo, festižamo. Palamo. Sad imamo vremena kad smo u penziji i tako, bolje nego kad smo bili mladi. Iz Državnog hidrometeorološkog zavoda stiglo je upozorenje na hladnoću koja se očekuje do kraja tjedna. Meteo Alarm je za dubrovačko područje za vikend pred nama najavio umjerenu opasnost od hladnoće zbog niskih jutarnjih temperatura. Iako će biti pretežno vedro i sunčano, umjerena i jaka bura u jutarnjim će satima stvarati dodatni osjećaj hladnoće, te stručnjaci upozoravaju na zaštitu od nje. Sutra na programu Dubrovačke televizije od 18:20 pogledajte emisiju o zdravlju, Zdrav grad, zdravog duha, a od 21:20 emisiju o razvoju umjetnosti, Drugi kantun.